gospodin, ugledni gospodin, predsjednik Američke države Thomas Jefferson je rekao, informacija je snaga naše demokracije. Znači, ovaj sporazum je namijenjen na to da prekine dotok informacija vama kao narodu. To je kraj demokracije u svom prvobitnom i originalnoj ideji. Ovaj zakon, sporazum, ne smijemo dozvoliti upravo zbog toga što će mnoge stvari proći nekažnjeno. Već i sami znamo, bili smo žrtva određenih stvari ovdje 90-ih, koliko su stvari u našem gospodarstvu prošle nekažnjeno. Tako će se moći prolaziti, tako će stvari moći prolaziti i na svjetskoj razini. Evo sada imamo izgovor za poskupljenje nafte. Amerikanci stavljaju vojsku u Kuvajt, spremaju baze da prave logistiku za napad na Iran. Nafta će još više poskupiti bez obzira što nam vlada govori. Kako se to znao? Kako ja to znam? Evo što sam otišao na internet i pročitao sam strane medije. Ono što možda sa potpisivanjem i ratificiranjem akta u Hrvatskoj nećete moći i smiti raditi. Naši mediji neće smiti prebacivati informacije iz stranih medija i određene informacije će biti zakinute vama narodu. Zbog toga i u ime demokracije ovo ne smijemo dozvoliti i dopustiti. Hvala vam lijepo. Dakle, ako nema više zainteresiranih, a ja bi iskreno volio da ima, ja ću proglasiti ovaj mirni prosvjed zatvorenim. Zahvalit ću vam se još jednom svima i medijima i svima vama, jer bez vas ovaj prosvjed ne bi uspio. Hvala vam i svako dobro. Vidimo se uskoro. Thank you.